Baklava kiflice, tako sočne i fine, odličnog su okusa, super se listaju, imam zaista samo riječi hvale za ovaj recept. Što dulje stoje, to su baklava kiflice finije, vjerujte mi. Ispalo mi je sve super iz prve, onako kako sam si zacrtao, pa ćete i vi biti stvarno zadovoljni ovim receptom. Jedno cijelo jaje, 2,5 decilitra mlakog mlijeka, 80 ml suncokretovog ulja, 500 g bilo kojeg pšeničnog brašna. Ja sam koristio pola glatko tip 550 i pola oštro brašno tip 400, ali kažem, možete staviti 500 g bilo kojeg bijelog pšeničnog brašna s kojim raspolažete. 5 g soli, standardni paketić praška za pecivo 15 g. Dodajte polovicu brašna i dobro miješajte nekoliko minuta. Pa dodajte polovicu preostalog brašna i nastavite opet nekoliko minuta. Sada dodajte preostalo brašno i umjesite tijesto. Tijesto koje ćete dobiti će biti vrlo malo ljepljivo, ali neka vas to uopće ne brine. Samo dodajte površinski malo brašna u posudu i po tijestu. Ostavite da se tijesto odmori 20 minuta. Dobro promijesite i primijetiti ćete da tijesto više uopće nije ljepljivo i da je upravo onakvo kako očekujete da će biti. Čisto provjere radi, ukupna količina bi trebala biti oko 900 g kao što vidite. Podijelite na 9 jednakih loptica, svaka loptica ima oko 100 g. Kao što vidite, promjer je oko 22 cm. Sveukupna količina nadjeva koju ćete koristiti je mješavina 160 g mljevenih oraha i 60 g šećera. Dodavajte punu žlicu, odnosno 25 do 30 g mješavine preko 8 dijelova tijesta dok ne potrošite sav nadjev. Sa zadnjim 9. dijelom tijesta samo poklopite. Dobiti ćete 32 mala trokuta, lim 30 x 20 cm premažite s malo maslaca. Otopite 125 g maslaca, pa dobro ravnomjerno premažite posvuda. Pecite 45 minuta na sredini prethodno zagrijane pećnice na 175 stupnjeva s uključenim gornjim i donjim grijačima. Ako ćete koristiti ventilator na vrući zrak, pecite također 45 minuta, ali na 160 stupnjeva. 1 litra vode, 300 g šećera, 2 vanilin šećera. Nakon što zavrije, nastavite kuhati još 5 minuta pa maknite s vatre. Odmah dodajte žlicu meda, sok jednog cijelog limuna,
Opcionalni, ali svakako preporučujem da stavite su 2 velike žlice ruma. Naravno možete koristiti i bezalkoholnu aromu ruma. Odmah vruće izlijte još preko mlakih lisnatih kiflica s orasima. Dodajte 1 naranče, znači ne limun, a koristite naranču. Ostavite 24 sata u hladnjaku. Odličnog su okusa, super se listaju, imam zaista samo riječi hvale za ovaj recept. Držite ih u hladnjaku do 7 dana. Što dulje stoje, to su baklava kiflice finije, vjerujte mi. Ispod svakog mog videa je link koji vodi na pisani recept, popis sastojaka, postupak redom korak po korak, popraćen brojnim fotografijama, savjeti koji eventualno nisu stali u ovaj brzi video, ali i preporuke za brojne slastice koje sam pripremao, a volio bih da ih isprobate.